Stanislav uhvatio Mionu u debeloj laži, što će saznati istinu večeras, krofak spreman da uništi vezu bivše devojke. Miona Jovanović ponovo pokušava da slaže Nenada Aleksićaša. Nakon Mione Jovanović na red je došao i njen bivši dečko Stanislav Krofak, koji je također prokomentarisao aferu oko Burmi. On je istakao da je Mionu uhvatio u laži jer se sa Burmom igrala dok je bila u hotelu, a potom je izjavila da ne može da je skine sa prsta zbog čega ona čuva burmu. Upitao je Darko. Nije mi jasno. Ona je u hotelu s ruke na ruku premeštala burmu, a onda je došla i rekla ovdje da ne može da je skine. Imam više stvari koje vidim, koje bi narušile njenu vezu Saša. Prvo od pogleda, često me gleda. Ona je srozala svoje samopoštovanje. Isto tako i on, koji je češka, pravi tikvice, rekao je Stanislav.